Zahvaljujem vam prije svega na vašem odazivu, na interesu koji ste pokazali da popravite ovu aktivnost danas u Zagrebu. Međutim, odmah ću reći da se 5. nacionalni dan sigurnosti prometa na cestama odvija diljem Hrvatske u praktički svim policijskim upravama. Ove godine tema nacionalnog dana jesu motocikli. I prste zavlači, dakle, ispod ruba. Kada ste spremni, vi ćete otvoriti remen. Svoju desnu ruku staviti ispod vrata. Lijevom rukom uzeti koštani dio brade. Kacigu ne smijete skidati ukoliko je osoba pri svijesti. Otvorite vizir i tješite je. Međutim, kacigu skidati morate vi kao laici ukoliko je osoba bez svijesti. Bilo da je bez svijesti i ne možete osloboditi dišni put. Bilo da je bez svijesti i krvari, bez svijesti i povrća i bez svijesti i ne diše.